Jednostavná razlika između nepravilnih glagola know, knew, known na engleskom jeziku. To know. Dakle, to know je nepravilni glagol koji znači znati ili poznavati, te se u različitim vremenima upotrebljavaju različiti oblici ovog glagola. Know. Know se upotrebljava za sadašnje vrijeme. Nalazi se u prvoj koloni nepravilnih glagola, te predstavlja infinitiv, odnosno bazu ili osnovni oblik to know. Dakle, I know her. Poznajem je. U pitanju je sadašnje vrijeme. Naravno, glagol know se može upotrebljavati u svim licima, kako u jednini, tako i u množini, ali ne može da se upotrebljava u trećem licu jednine. Tada se dodaje nastavak s na know koja je baza i ne predstavlja infinitiv. Infinitiv se odnosi na osnovni oblik glagola bez bilo kakvih dodavanja, odnosno prefiksa ili nastavaka, odnosno sufiksa. We know what you said. Znamo šta si rekla. I može se i pitanje postaviti sa know. Do you know my name? Da li znaš moje ime? Dakle, know je osnovni oblik, baza ili infinitiv koji se nalazi u prvoj koloni nepravilnih glagola. I naravno, kada se upotrebljava, to znači da je naša rečenica u sadašnjem vremenu. I know her, we know what you said, i do you know my name? Knew. Knew je oblik glagola to know koji se nalazi u prošlom vremenu. Dakle, nalazi se u drugoj koloni nepravilnih glagola. Kada god imate knew u rečenici, onda morate da znate da je u pitanju past simple. Ako niste sigurni za past simple, onda vam preporučujem naš video o vremenima na engleskom jeziku, kao i o riječima koje najčešće upućuju na past simple. Naravno, pogledajte naša videa koja su preporučena jer su uglavnom uvijek vezani za našu temu u videu. Dakle, I knew all of the answers, so I passed the exam. Znala sam sve odgovore, pa sam položila ispit. U pitanju je prošlo vrijeme, odnosno past simple. Nobody knew where he was. Niko nije znao gdje je. I they knew I was a teacher. Oni su znali da sam bila nastavnica. Naravno, knew je glavni glagol u našoj rečenici, odnosno predstavlja predikat koji se nalazi odmah nakon subjekta. I knew, nobody knew i they knew. Dakle, ide I, to je subjekat, knew, predikat. Nobody subjekat, knew predikat. They subjekat, knew predikat, odnosno glavni glagol. Dakle, za knew moramo da upamtimo da se nalazi u drugoj koloni nepravilnih glagola i naravno da je u pitanju past simple, odnosno prošlo vrijeme. I samo još jedan mali savjet za knew. Dakle, knew se može da upotrijebi u svim licima, kako u jednini, tako i u množini. Dakle, knew, I knew, you knew, he, she, it knew, we knew, you knew i they knew. Dakle, može da se upotrebljava u svim licima bez obzira da li je u pitanju jednina ili množina. Known. Known je particip koji se nalazi u trećoj koloni nepravilnih glagola. Dakle, u rečenici uvijek ispred ovoga glagola stoji pomoćni glagol to have. Pritom moramo da upamtimo da se svi oblici ovoga glagola mogu naći ispred known. Have, has i had se mogu naći ispred known. Dakle, if I had known, I would have helped her. Da sam znala, pomogla bih joj. Naravno, kada je u pitanju had known, mi znamo da je vrijeme past, šta? Past perfect, jeste. Dakle, vrijeme je past perfect
I naravno, još imamo malu napomenicu, odnosno mala stvarčica koja se nalazi u ovoj rečenici, a to je if I had known, I would have helped her. U pitanju je treći kondicional. Dakle, da sam znala, pomogla bih joj. I naravno, treći kondicional se često upotrebljava za neke stvari koje su se dogodile u prošlosti zbog čega se mi kajemo. Dakle, da sam znala, pomogla bih joj. Nešto se desilo u prošlosti. I naravno, ako niste sigurni za kondicionale, za participe ili za past perfect, onda vam predlažem naša videa. Uvijek možete da ih pogledate kako biste nešto novo naučili. Naravno, pogledajte našu deskripciju. U našem opisu ili deskripciji se uvijek nalaze videa koja su preporučena i koja su vezana za našu temu u videu. I imamo, naravno da nastavimo sa našim primjerima. She has known me for a long time. Dugo me poznaje. Vidimo da i u prvoj rečenici imamo had known, sada imamo has known i naravno sada više nije pitanje past perfect vremena, već je has known present perfect. I naravno, particip čini past perfect kao i present perfect i još mnogo toga. He has known Sally since he was a child. Poznaje Sally otkad je bio dijete. Dakle, has known, ponovo je u pitanju, present perfect. I naravno, za known moramo da upamtimo da ispred ovoga glagola uvijek stoji pomoćni glagol have, has ili had i da se nalazi u trećoj koloni nepravilnih glagola. I naravno, sada će vam biti mnogo jasnija razlika između know, knew i known. Dakle, svi ovi glagoli potiču od glagola to know. A know se nalazi u prvoj koloni nepravilnih glagola, to predstavlja našu bazu ili infinitiv. Dakle, I know the answer. Ja znam odgovor. Dakle, kada upotrebljavamo know, znamo da je u pitanju sadašnje vrijeme. Sa druge strane, I knew the answer, znala sam odgovor. Naš glagol knew se nalazi u drugoj koloni nepravilnih glagola i uvijek se upotrebljava kada je u pitanju past simple. I knew the answer. Znala sam odgovor. I imamo I had known the answer, but I forgot it. Znala sam odgovor, ali sam ga zaboravila. Dakle, koja je razlika između I knew the answer i I had known the answer? Razlika je velika s obzirom da su u pitanju različita vremena. Knew, past simple, had known, past perfect. Dakle, kada je u pitanju past perfect, onda imamo dvije radnje. Dakle, radnja je započela, međutim, druga radnja ju je presjekla i ona je naglo prestala. Međutim, kada je u pitanju past simple, imamo jednu radnju koja se završila u prošlosti. Dakle, ta radnja nije nastavljena u sadašnjosti, međutim, had known the answer, dakle, radnja je započeta nekada u prošlosti, i neka druga radnja koja se također dogodila u prošlosti je zaustavila iznenada. Dakle, ja sam znala odgovor, imala sam odgovor u glavi, međutim, odjednom sam je zaboravila. Dakle, odjednom sam odgovor zaboravila. Zaboravila sam ono što mi je bilo na umu. To se nama često može da desi, pogotovo nekome koji je tek počeo da uči engleski jezik. Dakle, često se desi da znate nešto i odjednom zaboravljeno. Ali se kasnije vrati, naravno, sve se vrati. Dakle, I know, I knew i I had known. Tri glagola koji potiču od to know. Jedan se upotrebljava za sadašnjosti, a to je know. Knew se upotrebljava za prošlo vrijeme i had known za prošlo vrijeme koje se dogodilo u davnoj prošlosti. They know your name. Oni znaju tvoje ime. Dakle, oni znaju tvoje ime u pitanju sadašnje vrijeme. I naravno, know, kao što smo već rekli, se nalazi u prvoj koloni nepravilnih glagola. They knew your name. Oni su znali tvoje ime
u pitanju je prošlo vrijeme i naravno past simple, oni su znali tvoje ime, međutim više ga ne znaju. Zaboravili su, međutim ta radnja je završena. I they had known your name before you changed it. Oni su znali tvoje ime prije nego što si ga promijenila. Dakle, oni su ga znali, jedna radnja, ali ti si ime promijenila i sada ga ne znaju. Dakle, druga radnja koja je presjekla prvu radnju. Naravno, još jednom vam preporučujem da pogledate naš video o najjednostavnijem načinu da se vremena savladaju na engleskom jeziku. I to bi bilo to. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima, da pritisnete na crveno dugme subscribe kao i na malo zvono pored toga kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. I naravno podijelite naše videa sa vašim prijateljima.